To je postupak mirenja nije uspio. Medicinsko-laboratorijski djelatnici se pripremaju za štrajk. Ovo nije naša osobna odluka, nikog od nas. Ovo je jednostavno nešto na što nas je sustav natjerao. Vlada je ocijenila da ovom uredbom u redu naša radna mjesta vrednovat ispod prosječnim, znači ispod prosječnim plaćama. I nažalost, mi ovo ne možemo podnijeti jer kolege odlaze iz sustava zdravstva i kada odu u tolikom broju, kao što je već do sada došlo, to jest otišlo kolega, radi se o tome da će to sve ići preko leđa pacijenata i ovo što mi radimo za našu struku je upravo za zaštitu svih naših pacijenata. Vlada nas je dotjerala na prosječki štap. Mi ne možemo spojiti mjesec sa mjesecom sa ovom plaćom koju imamo i mi nažalost nemamo drugog izbora, sami su nas pogurali u ovo. Kad govorimo konkretno o vašoj struci, o kolikim primanjima govorimo? Govorimo o prosječnim, minimalno prosječnim. Znači ne tražimo bogatstvo, ne tražimo plaće s kojima ćemo se obogatiti, jer nećemo. Ali tražimo barem neko pravedno vrednovanje svega onog što radimo. Ja radim na odjelu patologije i citologije i na mojem odjelu se nažalost donose one najgore dijagnoze. To su dijagnoze različitih rakova i to su dijagnoze koje pacijentima mijenjaju život. U najavi je odlazak jednog kolege, ja vjerujem da to neće stati na njim i ja se brinem za te pacijente kao što su svi naši kolege zabrinuti za te pacijente, međutim mi sa ovakvim plaćama ne možemo preživjeti. I mi nemamo drugog izbora nego se početi boriti za sebe i za sve naše pacijente.